Lijep pozdrav svima, evo nas i u drugoj video lekciji gdje predstavljamo sve ostale filozofske discipline. U prošloj video lekciji završili smo s estetikom, u ovoj video lekciji počinjemo s poviješću filozofije. Zapravo se tu nema što previše pametnog za reći. U središtu povijesti filozofije je zapravo povijest filozofije kao discipline. Znači, istražuje se proces razvijanja filozofije od njenog nastanka do dana današnjeg. Osim praćenja procesa razvijanja filozofije od najranijih vremena do danas, istražuju se i kriteriji vrednovanja u filozofiji. Pod tim mislimo što se smatra filozofski vrijednim, kako vrednovati filozofski sadržaj ili nečiji opus. Malo se igramo pa smo sada zamijenili mjesta. Iduća disciplina je filozofija povijesti. Važno je znati da povijest filozofije i filozofija povijesti nisu ista stvar. Riječ je o jako zanimljivoj filozofskoj disciplini o kojoj planiram napraviti zaseban popis za reprodukciju. Zato što se filozofija povijesti bavi samim pristupom povijesti kao znanosti. To jest, što je zapravo povijesna istina, kako doći do povijesne istine, što trebamo imati na umu prije nego što proučavamo povijest. Osim toga, bavi se i pitanjima važnosti povijesti, a u središtu toga je recimo ona poznata izreka povijest je učiteljica života. Je li to istina ili ne? Kakva nam je zapravo korist od povijesti? Neću biti previše mudar ako kažem da se filozofija jezika bavi jezikom. E sad, na koji način? Ispituje odnos jezika s čovjekom i odnos jezika sa spoznajom. Pa idemo proći oba odnosa. Kod odnosa jezika s čovjekom ispitujemo na koji način mi prepoznajemo određene glasove i kodiramo ih na način da od njih dobijemo neku smislenu izjavu. Ako ja kažem rečenicu ja sam Ivan, to je zapravo gomila glasova složenih u određeni red. Ali zašto vi to shvaćate kao predstavljanje, a ne kao nešto sasvim drugo? Na sličan način radi i odnos jezika i spoznaje. Ako ja kažem da je 2 plus 2 4, zašto ste vi to shvatili kao matematičku spoznaju, a ne kao nešto sasvim drugo, ne kao nešto iz kemije? I upravo tim se bavi filozofija jezika. Ona se zapravo može baviti i fenomenom diktiranja vaših misli od strane jezika. Primjerice, netko tko priča srpsko-hrvatski jezik ne može razmišljati na isti način na koji razmišlja netko komu je materinji jezik engleski. Uzmite u obzir da su ti jezici potpuno drugačiji i da, recimo, ako želite napisati pjesmu na srpsko-hrvatskom jeziku i želite napraviti rime, to će biti puno drugačiji tekstovi nego što bi bili rimovani tekstovi na engleskom jeziku. I samim time potpuno su vam druge mogućnosti pri stvaranju poezije. E pa baš zato su vam uglavnom drugačije i misli, ovisno koji jezik vam je materinji. Posljednja u nizu disciplina jest filozofija matematike. Bavi se proučavanjem matematičkih objekata i činjenica, kao i odnosom tih matematičkih oblika i činjenica sa spoznajom. Primjerice, kako su stari Egipćani uspjeli izgraditi piramide u Gizi? Morali su steći gomilu matematičkih spoznaja. I vi ste od gomile matematičkih spoznaja, kao što je na primjer broj 3 i 1 kvadrat, dobili čitavu jednu piramidu. Zasigurno su morali praviti nacrte te piramide i matematičke mjere i objekte da bi dobili konstruktivnu grobnicu. Što piramida po svojoj ideji i jest. Prema tome, na koji način brojevi poput broja 3 i oblici i likovi poput kvadrata imaju veze s konkretnom spoznajom od koje nastaju neke složenije forme. To bi bilo to od filozofskih disciplina. Nakon što sam vam ih dao, ne znam više ni koliko jer ih nisam brojao, vrijeme je da vam dam onu konačnu podjelu prema Aristotelu, najznačajnijem grčkom filozofu, usudio bih se reći. Filozofiju dakle dijelimo na teorijsku i praktičnu. Teorijska se tako zove zato što
o njenim disciplinama možemo samo klafrati i trenirati vlastiti mozak. U njoj pričamo o Bogu ili o nekom drugom prvom pokretaču cijelog ovog svjetskog procesa, o spoznaji, o istini, o lijepome, o umjetnosti, uglavnom o bilo čemu što ne možemo primijeniti na vlastiti život. Pa su tako grane teorijske filozofije sa svim svojim podgranama: metafizika, gnoseologija i estetika. S druge strane, discipline praktične filozofije možemo primijeniti na vlastiti život da bismo se poboljšali. Stoga su grane praktične filozofije politika, etika i ekonomika. Ovdje je sad novi pojam, nova disciplina ekonomika. Ne dajte se zbuniti, to je samo tradicionalna podjela. Ekonomika je zapravo prema Aristotelu upravljanje živim i neživim resursima, dakle ljudima i prirodnim resursima koje neka država ima ili zajednica. No u današnje vrijeme sasvim je u redu ekonomiku zapravo staviti pod politiku, jer i domena ekonomike zapravo spada pod upravljanje zajednicom čime se politika bavi. Zašto sam zapravo dosadan s ovim filozofskim disciplinama? Kad budemo radili pojedinačne filozofe ili filozofske škole, ja ću vam reći da se u određenom trenutku bavimo primjerice Platonovom estetikom, pa da odmah znate o čemu ćemo razgovarati. Dakle, što je Platon mislio o lijepomu ili o umjetnosti. Isto tako vrijedi i za ostale filozofske discipline. Ostale filozofske discipline koje smo navodili u ovoj i prošloj video lekciji, a nisu se pojavile na ovom popisu, u ovoj podjeli, pojavljivat će se iznimno. I to bi bilo to. Od iduće video lekcije krećemo s konkretnim filozofima. Prvi na redu je Tales, a za potrebe ove video lekcije koristio sam se udžbenikom Borisa Kalina Povijest filozofije, priručnikom za pripremu ispita iz državne mature Filozofija Dunja Marušić Brezetić i udžbenikom Tomislava Reškovca Filozof i ja.